Poštovani gledateljice i gledatelji Hrvatske televizije, kako izbjeći provincijalnost i prosjačenje u nacionalnoj kulturi? Kako vrhove hrvatske kulture predstaviti svijetu? U emisiji Glas za čovjeka s nama je vrsni hrvatski prevoditelj i književnik Mate Maras, rekao bih misleća institucija hrvatske kulture, čovjek koji je više od 150 knjiga i to, rekao bih, svjetskih velikana preveo na hrvatski jezik, napisao i sam nekoliko knjiga, dakle tu su Kasna berba, tu su Pisma od smrti, a uskoro izlaze i Pisma od života. Gospodine Maras, hvala lijepa što ste došli razgovarati na temu naše kulture. Recite, je li po svojoj kvaliteti naša kultura danas europska ili ona doista naprosto provincijalna? Hvala na pozivu. I pozdrav svim gledateljima. Moram samo reći da su ovdje na stolu tri svjetska i vaša velikana, Shakespeare, Rabelais i Boccaccio. Pa oni su tu i neće pobjeći, još ćemo mi o njima govoriti. Dakle, prvo pitanje je o hrvatskoj kulturi kao dijelu europske kulture. Kao nečemu što ima svoj položaj i nalazi se unutar te opće europske kulture. To pitanje ne postavljaju ljudi koji žive u takozvanim velikim nacijama. U nacijama koje imaju po 20, 30, 50 milijuna stanovnika. Obično se tako pitaju maloljudnije nacije. Naime, po samoj prirodi stvari, ako nas je malo, malo i možemo. Mislim da Hrvati ne mogu poslati čovjeka na mjesec. Mi ne možemo napraviti super bombarder i tako dalje. Kako ne možemo kad ste vi sve svjetske velikane preveli na hrvatski jezik koji morate znati briljantno? Jest. Dakle, ulazimo u srž pitanja. Što učiniti sa hrvatskom kulturom da bi bila ono što treba biti svaka kultura, da bi odgajala svoj narod? Naime, u korijenu riječi kultura je upravo odgoj, uzgoj, došlo je iz ratarstva, uzgaja se žito, uzgajaju se voćke i tako dalje, tako se uzgajaju i ljudi. Da bi se ljudi jedne malobrojnije nacije uzgajali kako treba, ponajviše je odgovornost na učiteljicama, to bi se moglo reći. Treba odgojiti najmlađe pripadnike jednog naroda u nacionalnom duhu, usaditi im ljubav prema svom imenu, prema svojoj zemlji, prema svojoj prošlosti i prema sadašnjosti. Dakle, inzistirati na tome da se u prvom razredu osnovne škole, pa i u vrtiću, pjeva hrvatska himna. Ja ne čujem da se pjeva. Srave se mnogi. Zatim, da se od najmanjih nogu uče pjesmice hrvatske na pamet. I to strogo na pamet. Naime, zbog čega je to tako? Da bismo bili slični jedni drugima, da znamo da pripadamo istom korijenu, da se volimo više nego što se volimo. A voli se onaj ko je nama sličan, ko nam je srodan, koji dijeli zajedničke interese. Mi moramo razvijati takozvano zajedništvo. Čime se definira to zajedništvo? Evo, nekoliko sam stvari rekao. Ide to i dalje. Poslije da treba voljeti ponajprije svoju obitelj, pa svoj kvart, pa svoje selo, pa malo šire kotar ili grad veliki, pa svoju pokrajinu, pa do cijele Hrvatske. I da ta ljubav postepeno raste i razvija se i da bude prirodno usađena. A to se može samo, velim, u kultiviranju. To je ta kultura. A koliko učimo, koliko odgajamo i koliko znamo danas uopće? Koliko znamo hrvatski jezik, gospodine Maras? Dakle, najvažniji faktor u svemu tome jest jezik. Materinski jezik. Ništa ljepše od te riječi materinski jezik. Na tom jeziku majka nas je uspavljivala, prve pjesmice nam pjevala, slušali smo zatim druge glasove, muške, oca, braću, sestre, djedove. Upijali ono što će nam cijeli život obilježiti. I taj jezik koji je najveće blago, koji nas je održao, koji je svakome narodu najveće nešto što ima, trebalo bi više njegovati, više proučavati, više ga znati i paziti na taj jezik. Ne reći, pa mi znamo hrvatski jezik. Ne. Ja sada reći našim gledateljima,
Mi uglavnom ne znamo svoj hrvatski jezik. Mi površno znamo svoj jezik materinski. Mi ga zanemarujemo, mi se ne brinemo dovoljno, mogao bih to i dokazivati, valjda u nastavku razgovora ću iznijeti neke primjere da se vidi koliko mi neodgovorno postupamo sa svojim lijepim hrvatskim jezikom. Recite, gospodine Maras, kako uopće, kad vi govorite o uzgoju, o odgoju, o učenju, kako onda izići iz obrazaca kulture skandala koji vidimo svaki dan? Od središnjih nacionalnih kazališnih ili ne znam kojih kuća u Zagrebu do Rijeke, Splita i drugdje. Kako izići iz prosjačenja u kulturi i za kulturu? To je nešto što nas svaki dan prati. Jest, rješenja nemam, ali vidim i uzroke i posljedice. Uzrok je ponajprije siromaštvo. Dakle, ali što je prouzročilo to siromaštvo? To su teža pitanja, na to se teško odgovoriti. Lome se mozgovi najvećih ekonomskih stručnjaka i nema odgovora. Možda je razlog siromaštva duha? Ja mislim da svakako bolje odgojen čovjek, učeniji čovjek će gotovo sve stvari raditi bolje, svrsishodnije i korisnije društvu nego onaj koji je manje učen ili koji manje zna. Dakle, opet je u pitanju školovanje. Govoriti o kulturi kao zajedničkoj jednoj brizi, kao bogatstvu, kao pripadništvu, ne može se, ponovno se vraćam. Mislim da bi taj proces koji bi trebalo sada pokrenuti mogao dati rezultate tek nakon 10-20 godina. Naime, jer tko će učiti tu djecu kad su njihovi nastavnici i učitelji i profesori pomalo nedoučeni, odnosno nisu upućeni kako treba, nisu svrsishodno, nisu usmjereni na odgajanje pripadnika hrvatskog naroda. Ja to sad govorim malo i oštrije. Ako smo mi zanemarili naš jezik, a to je već 200 godina, govoreći ne o pravopisu toliko, nego o tome da se ne piše ono kako mi izgovaramo, hoću reći, mi imamo neke glasove koji su dulji, a neki su kraći. A jednako se pišu, onda je pitanje, jesmo li mi napisali to dobro? Evo, najobičniji primjer, imamo riječ pas i pas. Pišemo ih jednako. To je jedan zločin prema jeziku. Ne može se pisati jednako kad se ne izgovara jednako. Morali smo nešto napraviti davno. Ja mislim da je tu Ljudevit Gaj, dakle, veliki otac hrvatskog pravopisa, koji nije čuo vjerojatno te razlike, jer nije bio štokavac po podrijetlu, pa to nije ni osjetio kao nekakav veliki problem. A s druge strane, ni Srbi imali su Vuka Stefanovića Karadžića, koji je valjda mislio da je to prirodno i da svi to automatski znaju već od rođenja. Mi danas znamo da veliki dio Hrvatske više ne razlikuje uzlazne i silazne naglaske, a trebalo bi ih razlikovati jer se po tome razlikuju riječi i značenja riječi. Znači, od početka je nekako ukrivo krenulo, a mediji hrvatski, posebice javni mediji, su stvar do kraja uprskali. Pa tiskani mediji slijede ono, dakle, napisano je, dakle, tu se ne može čuti kako se to izgovara. Ali ovaj medij gdje mi večeras nastupamo je vrlo utjecajan medij i djeca upijaju sve što sa toga ekrana maloga dolazi i statistike govore da svako dijete dnevno po 2 do 3 sata provede pred televizorom i to ostavlja traga. Da. Recite, gospodine Maras, vi govorite o malenosti kulture, ali je li hrvatska kultura danas ima dovoljan broj znalaca, kreativaca i vizionara koji je mogu pogurnuti, pokrenuti tamo gdje vi kažete, gdje i pripada? Opet isti taj problem. Okrenuti se prema svijetu, dokazivati svijetu da smo mi iznimno dobri, lijepi, pametni, nadareni itd. ili te snage usmjeriti prema svome narodu i sve to što znamo dobro, što ti ljudi sposobni itd. da se to ulaže u svoj narod. Da kao svoj narod, kao cjelina, živimo na višem stupnju sreće. Naime,
Tko može mene usrećiti ili tko može vas usrećiti, to je pitanje. I što je sreća? Ali ja mislim da se stupanj sreće najviše očituje u međusobnom odnosu ljudi. Kako razgovaramo sa susjedima, kako se ponašamo na ulici, kako upotrebljavamo kratke male riječi molim vas ili hvala vam ili oprostite, nisam htio ili žao mi je, nisam se dobro izrazio, htio sam vam reći i tako dalje. Evo, mislim da se to malo čuje. Da se melodioznost, znači treba se prepoznati i čuje se duša i karakter ljudski iz toga, zar ne? Pa, upravo to. Upravo to. Ja sam radio u srednjoj školi i zakašnjavali su ovi gimnazijalci i počinju, ja sam zakasnio zbog, znate, ja kažem, hoćeš reći da nisi kriv? Pa znate, ja kažem, molim te, reci profesore, oprostite. Nemoj mi lagati i nemoj mene dovoditi u probleme. Reci samo, oprostite, žao mi je što sam zakasnio. Znači, i dalje i ja ću kasnili, ti oprostiti. Ali su i to su prihvaćali. Ne, prihvaćali su, shvatili su ideju. Super, da. Da se stvari mogu izgladiti sa malo lijepih riječi. Što su danas, kako bi vi rekli, gospodine Maras, vrhovi hrvatske kulture? Na što se Hrvatska danas može osloniti? Kad gleda prema svome narodu i u svoj narod. Pa kao i uvijek. U svakoj sredini ima nadarenih ljudi. U svim strukama. E sad, hoćemo li mi dosegnuti najviše razine? Tu su prevelike zapreke da bi se do toga stiglo. Prvo, takozvana konkurencija. Ako u jednoj sredini imate 100 izvrsnih književnika, onda će među njima jedan biti uistinu izvrstan. Ali ako imate samo nekoliko koji se na prste mogu nabrojiti, onda je pitanje hoće li ovi ostali njega potaknuti da ide još dalje. S druge strane, kome je u svijetu, velikom, širokom, gluhom, nemilosrdnom svijetu, komu je stalo do male Hrvatske? Obično velesile koje nas promatraju odozgo, obično kažu, ma što hoće ti mali? To je bilo i sa raspadom bivše države. Rekli su, što oni sad hoće? Pa mi smo imali jednoga čovjeka, jedan grad, jednu diplomaciju, sa njih 20 milijuna, a sad hoće da mi sa svakim posebno imamo i da vodimo o njima računa. Oni su nama smetnja velika. Zašto to? Evo, to je odnos velikih prema malima. Oni ne razumiju probleme identiteta, oni ne razumiju problem opstojnosti. Veliki ne mogu razumjeti maloga. Kao što kaže se, sit gladnu ne vjeruje. To je ta teška istina. Ali zato bi mi morali povesti računa o svome, o svojoj kulturi, o svojoj zemlji, o svome narodu. Samo unutar svojih granica. Ne težiti zatim da se mi reklamiramo previše što se kulture tiče. Mi bismo trebali težiti da prodamo svoje proizvode, da izvozimo krumpir ili pšenicu. Dobro, taj proizvod može biti i vrsni hrvatski književnik, može biti vrsni hrvatski slikar, može biti vrsni hrvatski, ne znam, kazalištarac, umjetnik, što god hoćete. Uvijek ti ljudi se plasiraju i velike kulture prihvate takve ljude. Ali znate kako ih prihvaćaju? Prihvaćaju, a taj će nama dobro doći. Moramo zbog raznolikosti ili mi ćemo ga iskoristiti da u našem teatru režira jako dobro operni pjevač koji će divno zapjevati u nekoj operi i tako dalje. Svijet će nas prihvatiti po kvaliteti. Ali vraćam se na ono. Kvaliteta mora imati široku podlogu. Ta kvaliteta ne jedan pjevač. 100 pjevačkih zborova da se natječu. Hvala Bogu, u pjevanju smo dosta dobri. Televizija je u tome napravila nekoliko izvrsnih emisija da se vidi da taj narod dobro pjeva. Da, i zborove, i klasična glazba, upravo. To ste vidjeli. Pa i ovi sada, najljepši glasi. Apsolutno, i to. To je dirljivo čuti. To je posao javne televizije u tom dijelu, kada je riječ o kulturi i glazbi, zar ne? Dobro, gospodine Maras, recite, kad bi možda još nešto, ne znam je li postoji nešto što niste preveli od svjetskih velikana, što bi još Hrvatima možda htjeli prevesti?
Pa, sad ću vas možda malo razočarati. Pa, nisam ja toliko upućen u stanje svjetske književnosti. Ma dajte. Čovjek koliko god učio, koliko god čitao, nikad nije dovoljno pametan da prosudi sve. Kako ste pogodili sve velikane i klasike? Ma, evo što je bilo. Naime, u svakoj kulturi postoje takozvana prazna mjesta. To se stručno kaže lakune, kao lagune. To su ta prazna mjesta i tako su postojala prazna mjesta neprevedenih svjetskih dijela. Kako je meni Bog dao dar da mogu na hrvatskom nešto lijepo i dobro iskazati, da imam riječnik, da se znam time poslužiti i još nešto, da umijem sjediti satima nad jednom stranicom i ne biti zadovoljan dok ne postignem ono što sam htio postići. To jest, ono što prevodim sa nekoga jezika, da u hrvatskom izgleda tako kao da je nastalo u hrvatskom jeziku. Da se prirodno uklopi u našu kulturu, u našu tradiciju, u našu općenito baštinu. Dakle, upornost jedno. I savršenstvo. I težiti prema savršenstvu. Nikad nije savršeno. Da. Ja bih uvijek mogao i dalje to raditi. Ali imam i taj osjećaj, taj kriterij, možda mi je to dala moja osnovna naobrazba. Ja sam naime studirao i predavao matematiku i fiziku. Dakle, matematika i fizika čovjeku daju mjeru. Znaju kazati čovjeku, idi dotle i tu stani, dalje ne možeš. Ta mjera priliči tome i tome. I tako se dogodilo da, na primjer, evo tu se sada vidi knjiga François Rabelais, to je francuski književnik, živio je prije 500 godina. On je otac francuske književnosti, a na hrvatskom nije postojao. Postojala su, ne znam, recimo 20-30 stranica, od njih 1500. I ja sam se toga dohvatio, iako su me pratili skeptični pogledi i savjeti da se ne prihvaćam uzaludna posla, jer to je nemoguće. Ne, nije nemoguće. A recite mi, zašto nisu svi ti izvrsnici hrvatski izvrsnici s katedri engleskog, francuskog, talijanskog se uhvatili toga posla, ako su bili skeptični, kako ćete vi to prevesti? Da. E, pa sad prevesti toliku jednu knjižurinu, kao što je ovaj Rabelais, to zahtjeva nekoliko godina posla. To zahtjeva obilje drugih knjiga koje idu oko toga. To zahtjeva uspoređivanje toga francuskog teksta, kako je preveden na engleski ili kako je preveden na talijanski, da se vidi što se radilo. To znači, treba se posvetiti tome i raditi. I to raditi svjesno osjećajući da je to moj dug prema mome narodu. Ja sam odrastao. Mene je ovaj narod školovao. Ja sam bio stipendist siromašnih roditelja. Da nije bilo državne potpore u ono doba, ja ne bih bio završio škole visoke. Ali ste vratili svome narodu. Ali sam mislio da sam dužan da se odužim na svoj način. A kako imam, eto, malo toga dara, da neke stvari mogu lijepo reći. Rekao sam, pa uzmi samo to. Nemoj se rasuti na ne znam koliko strana. Ono što najbolje znaš, to radi. Zato sam odustao od matematike. Zato nisam studirao dalje, iako su me pozivali da idem i na svoje učilište. Ja sam osjetio da me ljubav prema jeziku svome i prema svemu tome i osjećaj koji rekoh, vuku u to da popunjavam hrvatsku prijevodnu književnost. Vi ste svome doista narodu vratili stostruko. Nisam gledao sve ove institucije, pa ako hoćete sva ta imena, i u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti. Je li vaše ime tamo? Jeste li vi član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti? Ne, nisam član. Pa to su odabrani ljudi koji dospijevaju tako da postojeći članovi odjela biraju sljedeće. Naime, svaki odjel u akademiji ima 20 ljudi. I često se čeka da se isprazni neko mjesto, dakle smrću akademika, onda se na to mjesto bira netko novi i onda o tim novim članovima odlučuju postojeći članovi i moram reći da sam ja jedan put bio kandidat da budem primljen. Međutim, ja mislim da sam dobio samo jedan glas od svih tih tamo ljudi.
ili nisam imao dovoljno propagande vlastite, ili pak ono što sam ja učinio tim ljudima ne znači mnogo. Možda su zaboravili vidjeti vaša djela. No dobro, to je bilo onako usput, gospodine Maras. Zanima me, prije nego prijeđem na ono što vi radite i pišete, dakle i romane i vaše pjesme, još jednu stvar pred sam kraj. Što je nama činiti u hrvatskom jeziku, kulturi, umjetnosti i duhovnosti kako bi Hrvatska ostala na čvrstim temeljima, imala čvrste temelje za budućnost? Pa reći ću jednu tešku riječ. Trebamo prestati rashrvaćivati svoj narod. Trebamo prestati zanemarivati svoje ljude velike, svoju prošlost, svoj jezik, svoju glazbu, svoju književnost, svoju likovnu umjetnost, svoje graditeljstvo. Moramo najmanju djecu pa do mature, a i poslije, učiti stalno tome da smo mi tu, da je to jedan narod koji ima sve što jednom narodu treba, samo da to treba osvijestiti, i kad se to osvješćuje, onda se razvija ljubav i onda odjedanput će se svi brinuti. Danas izgleda kao da nikome nije briga hoće li se, recimo konkretno, jedan hrvatski dobar roman prevesti na neki svjetski jezik. Kažu, pa da, to ćemo prevesti, to onaj zna tamo engleski, on će to prevesti na engleski. Ne radi se to tako. Treba u Engleskoj naći izvanredno dobra prevoditelja koji usput zna i naš jezik. Ako ne zna naš jezik, onda mu treba dati čovjeka koji će mu reći o čemu se radi i tako dalje. To je jedan sustavan sistem koji neki mali narodi imaju razvijen, ali to stoji novaca. Ne može se bez novaca. Dakle, vratimo se tome. U jednom intervjuu sam rekao da nikad nije tragičnije potvrđena izreka da čovjeku u oskudici, ako treba birati između kobasice i Hamleta, kupit će kobasicu. Znači, razumio sam da u ovom vremenu teške moralne, duhovne i gospodarske krize Hrvati malo čitaju ili smo doista naučeni malo čitati, ne znamo o čemu se radi. Vi kažete da bi to morali činiti i da je odgoj, obrazovanje i čitanje naš temelj. Kako vi stvarate, kako vi pišete svoje knjige, tu je Kasna berba, a sigurno je rodna i plodna bila i Rana berba. Tu su pisma od smrti i uskoro će na vidjelo dana pisma od života. Što o tome možete reći za naš kraj? Tu je od mene se očekivalo da nešto sam napišem. Naime, svi su govorili, ako tako dobro prevodiš Šekspira i Bokača i Rablea i sve ove druge, zašto sam nešto ne napraviš? Ja mislim da bih ja bio i bez njihovih nagovora napravio da sam imao taj poriv. Naime, da bi čovjek nešto priopćio svijetu o sebi, mora imati taj svijet. Mora biti zaljubljen u svoj duhovni svijet i mora biti narcisoidan toliko, misliti da je to najvažnije na svijetu i da to treba drugima kazati. Naime, ja, možda je to lažna skromnost, mislio sam da nisam pozvan da to kažem, jer možda je razlog tomu što sam se previše družio sa najvećim velikanima, svjetskim velikanima duha i pera, i onda sam bio svjestan, ako ja idem pisati, to će uvijek biti slabije od onoga što je Šekspir napisao. Ako idem pisati nekakvu duhovitu prozu, nikad neću nadmašiti Bokača i tako dalje. Ali na kraju, kad se zaokružuje život, kad se svode računi, onda sam rekao, pa moram ostaviti nekakav trag. Dakle, to su zapravo neke autobiografske crte. To je pokušaj da se napiše u jednoj knjizi nešto po čemu će se znati da sam tu živio i da sam bio takav i takav. I tako je nastala, eto, jedna knjiga pjesama i jedna knjiga o životu moje obitelji, zapravo odnosa prema roditeljima, odnosa prema svom rodnom selu, dakle to su Studenci kod Imotskoga, odnosa prema ljudima. Mogu na kraju reći nešto. Ja sam danas išao kod svoje frizerke, tamo su me šišali, češljali i tako dalje, i rekao sam da ću ih spomenuti. Spomenut ću zato što sam osjetio tamo mnogo srca, što sam osjetio izvolite i molim vas i hvala i budite dobri. I to su bili jedna Jadranka i jedna Nevenka, i ja ih pozdravljam ovom prilikom. Zlorabim priliku, ali
treba biti zahvalan. Ja sam njima zahvalan što su me ovako dobro počešljale. Je, sigurno, hvala vam lijepa, treba biti zahvalan. Vama je ovaj narod hrvatski sigurno zahvalan i za vašu ranu i za vašu kasnu berbu. Doista je vrijedna na pijedestalu. Hvala vam, gospodine Maras, što ste bili gost emisije Glas za čovjeka. Biće prilike još razgovarati. Očekujemo još prijevoda svjetskih velikana. Hvala vam lijepa, poštovani gledatelji emisije Glas za čovjeka. Hvala na pozornosti.